Dobar dan, dragi naši zboraši, njihovi mentori, dobar dan, uvaženi gosti. Dobro nam došli na prvo županijsko natjecanje školskih pjevačkih zborova. Prethodne 4 godine sastajali smo se baš ovdje u Popovači kako bismo pjesmom širili radost i pozitivnu energiju. No ti susreti nisu bili natjecateljskog karaktera. Stoga upućujemo poseban pozdrav prosudbenom povjerenstvu čija je predsjednica Jasenka Ostojić, profesorica na Muzičkoj akademiji Sveučilišta u Zagrebu. Odluku tko je danas najbolji, najraspjevaniji, najusklađeniji, ali i najsrčaniji, pomoći će joj donijeti profesorice Kristina Lučić-Andrijanić, Marijana Ivšić-Kolić i Dora Faltak. Pozdravimo ih velikim pljeskom. Upravo ove 4 dame će odlučiti tko će predstavljati Sisačko-moslavačku županiju na 62. glazbenim svečanostima u Varaždinu. Današnji program podijeljen je na 2 dijela, natjecateljski i revijalni. U prvome, natjecateljskom dijelu, vidjet ćemo i što je važnije čuti zborove 4 sisačko-moslavačkih škola, nakon čega će se članice prosudbenog povjerenstva povući na vješćanje, a nas će u kratkoj pauzi zabavljati bend SOS dječjeg sela Lekenik. Zatim ćemo u opuštenom i ležernom tonu nastaviti s revijalnim dijelom u kojem će nam se predstaviti još 9 osnovnoškolskih zborova naše županije. No, sigurni smo da naši natjecatelji jedva čekaju pokazati svu ljepotu svojih glasova i harmoniju koja je rezultat timskog rada. Ali prije toga moramo reći da će se prva 3 zbora natjecati u A kategoriji, što znači da ćemo čuti učenike nižih razreda. Dok će 4. zboru najveća konkurencija biti oni sami, jer jedini su koji se natječu u B kategoriji, odnosno kategoriji koja se odnosi na učenike viših razreda. Svaki od zborova izvešće 3 pjesme, a njihova glasovirska pratnja bit će profesorica Ivana Galić. Uvijek je najteže nastupiti prvi i probiti led. Stoga smo, kao dobri domaćini, tu zadaću stavili na svoja pleća. Naime, natjecateljski dio otvorit će zbor osnovne škole Popovača, koji će pod mentorskom palicom Irene Mikšić izvesti Tišinu ljetne noći Zlatka Grgoševića, Vlak Jasenke Ostojić, koju će otpjevati sva 3 zbora u A kategoriji, a odgovorit će i na pitanje Giovannija Batiste Peroglezija gdje je onaj cvjetak žuti. Još jednom sretno svima i pokažite nam kako se lijepo pjeva u Sisačko-moslavačkoj županiji. Tišina ljetne noći,
Milica Kovačić, mentor je zbora osnovne škole Sunja. I oni će, kao što je rečeno, putovati vlakom Jasenke Ostojić. Susrešće magarca pjevača Brune Bjelinskog te izvesti englesku tradicijsku pjesmu Jutarnji vjetar. Thank you.
Glazbu u pjesmi Džimba Džimba predstavit će zbor osnovne škole 22. lipnja iz Siska. A koliko su dobro pod vodstvom mentorice Maje Kovačić uvježbali još jednu pjesmu Brune Bjelinskog koja će nas vratiti u dane djetinjstva naslovom Čiča Miča. Thank you.
Dolazi iz Kutine, točnije iz osnovne škole Mate Lovraka. S mentoricom Svjetlanom Gvozdenović-Glavaš prošetali su do Konga te će izvesti njihovu tradicijsku pjesmu Banaha, otputovati do Georgia Sea Islandsa i predstaviti njihovu tradicijsku pjesmu u aranžmanu Judith Cook Tucker, Yonder Come Day, a onda se vratiti Jasenki Ostojić i njezinom leptiru. See.
leti, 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 leti,